iz Evanđelja po Luki, u ono vrijeme reče Isus mnoštu, kad opazite da se oblak diže na zapadu, odmah kažete kiša će i bude tako. Kad zapuše južnjak, kažete, bit će vrućine i bude. Lice miri, lice zemlje i neba umijete rasuditi, kako onda ovo vrijeme ne rasuđujete? Zašto sami od sebe ne sudite što je pravo? kad s protivnikom ideš glavaru, na putu sve uloži da ga se oslobodiš pa te ne odvuče k sucu. Sudac će te predati izvršitelju, a izvršitelj baciti u tamnicu. Kažem ti, nećeš izići odande dok ne isplatiš do posljednjeg nočića.